Ante, želim vam dobru večer. Dobro večer, pozdrav svima. Puno se govori o Indiji na mjesecu i još će se govoriti. Da, zaista. Evo, moram reći da je zapravo ovaj službeni primarni dio misije završen. Vidjet ćemo da li će se on moći nastaviti, jer na mjestu gdje se letjelica spustila, kao što je bilo planirano, upravo stiže noć, pa onda prestaje, možemo reći, rad i rovera i lendera. Ali evo, možemo reći da prošli tjedan smo dobili vrlo interesantne podatke. Naime, instrument koji se nalazi na malom roveru, a to je mali robotski rover koji ima samo 26 kg, on od dva svoja instrumenta ima jedan instrument koji koristi laser. S tim laserom on zapravo u jednoj točki naprosto ispari tlo, prema tome mali dijelić tla se u jednoj točki pretvori zapravo u plazmu. Ta plazma naravno svijetli i onda se to svjetlo snima i radi se spektar. I na osnovu spektra te svjetlosti se zapravo vidi čega tu ima. Kakav je dakle mineraloški sastav tla na tom mjestu koje je znači mali rover ispitao. I evo vrlo brzo su Indijci objavili podatke sa ovih mjerenja. Konstatirali su zapravo da je mali rover zabilježio prisustvo određenih elemenata. Posebno iznenađuje da je recimo on ustanovio postojanje sumpora, inače on je mjerio prisustvo aluminija, kalcija, kroma, željeza, mangana, kisika, titana i silicija. Dakle, sve je to izmjerio, ali jedno iznenađenje je bio taj sumpor, jer oni orbiteri koji su iz orbite proučavali ovo južno polarno područje mjeseca nikad nisu naišli na tragove sumpora, pa je zato bilo jedno iznenađenje što je mali rover na tom mjestu dakle upravo registrirao da ima nešto sumpora, ali evo naš nam suradnik, dakle profesor Marjanac, malo više reći što to zapravo znači za geologiju mjeseca. Pozdrav Tihomire, doktor Tihomir Marjanac, geolog je s nama. Dobro večer i vama u studiju i našim slušateljima. Eto, što je sumpor, koliko ga ima, gdje ga ima, koliko je on prisutan na zemlji, a zašto je na neki način iznenađenje na mjesecu? Pa evo, ono što je poznato o sumporu da je on jako obilan. On je jako čest u svemiru. On je u stvari 10. najzastupljeniji element u sunčevom sustavu, a 5. najzastupljeniji element na zemlji. Što znači da je sumpor svuda prisutan. On je jedan od biogenih elemenata. Što znači da radi mnoge spojeve koji su nam esencijalno važni za naš opstanak, za cijelu našu kemiju života. Ono što je kod ovoga sumpora interesantno je to da je on nađen u asocijaciji sa mnogim drugim elementima koje smo očekivali u stvari, tako da nam to baš i nije neko veliko iznenađenje. Ono što je bilo iznenađenje je bilo to da je pronađen sumpor samo zato što je analiza napravljena na tlu, dakle in situ na terenu, na mjestu gdje je zasjenjeno, što znači da onaj orbiteri koji lete oko mjeseca ne mogu to mjesto točno izmjeriti. Dakle, svašta se već uspjelo izmjeriti na onim osunčanim stranama mjeseca, međutim tamo u dubokoj sjeni to se nije uspjelo. I dakle vidimo da tu ima i kalcija i željeza i titana, mangana, silicija, kisika. Dakle, traži se sad još vodik. Vodik već ranije pronađen, ali ne direktno, tako da sad je prilika da se to nađe i direktno. Nadamo se da će nakon prolaska lunarne noći se instrumenti probuditi i da će on moći raditi još analize. Ta tehnologija kojom se sada služi indijska sonda možda zvuči jako napredno, ali ta tehnologija je nama poznata na zemlji već zato zaista punih 50 godina. Dakle, prije 50 godina su postavili ti instrumenti, samo su bili golemi, danas su minijaturni, to je napredak tehnologije, ali ono što je fascinantno je to da zaista mi možemo točkaste podatke prikupljati, jer površina koju taj laser uspijeva uzbuditi je vrlo mala. To su površine od možda kvadratnog milimetra, možda ako se fokusira može biti i manje. Što znači da su to vrlo precizni instrumenti i evo došli smo da takav veliki instrument, odnosno takav mali instrument, ali velikih sposobnosti da ulazi na mjesec i da može raditi fantastične analize. Ja vjerujem da će taj instrument, ako se probudi nakon lunarne noći, nama dati još puno novih spoznaja. Ono što se mi
sada pitamo je da li je materijal koji je analiziran nekakav materijal koji je porijeklom iz dubine mjeseca ili je to materijal koji je na mjesec pao u nekom trenutku. Moramo biti svjesni da je južni pol područje velikog kratera, odnosno impaktnog bazena South Pole Aitken, koji ima promjer 2500 km. I u tom bazenu se nalaze nekoliko velikih kratera, među kojima se nalazi i Shackleton, na čijem rubu se nalazi i južni geografski Marsov mjesečev pol. I tu se nalaze još mnogi drugi. Recimo, Amundsen je vrlo interesantan krater koji ima ravno dno. Dakle, mnogo je sedimenta koji se tamo nalazi, koji su očito ostaci od impakata ko zna kada u prošlosti. Računa se da je South Pole Aitken nastao prije 4,5 milijarde godina, a ovi kasni impakti su bili nešto mlađi. To nam sve skupa govori kako je taj prostor jako dinamičan. Nama su impakti donosili koje kakve materijale iz bližeg i daljeg sunčevog sustava i to je ono što je na površini. Bilo da bi nam jako zgodno znati što se nalazi ispod te površine, međutim da bi dobili te podatke morat ćemo ipak još malo pričekati da se dođe u situaciju da možemo izbušiti nekakvu pristanu bušotinu pa da vidimo što se nalazi nešto u dubini. No nažalost ja se bojim da to nećemo u ovom stoljeću doživjeti. Rekli ste jednu lijepu misao, važan za kemiju života, to je sumpor. A kad čujemo ono kemija života, wow, pa mjesec, pa joj, pa odmah pomislimo je li moguće? Pa mi znamo da su asteroidi i jezgre kometa nama donosili esencijalne građevne blokove za stvaranje života na Zemlju. Mi znamo da u svemiru postoji jako mnogo aminokiselina koje su pronađene. Dakle, svemir je jako jedan interesantan prostor u kome ima jako mnogo biogenih materijala, produkata i samo bi bilo gotovo nemoguće očekivati da negdje u nekom trenutku neće doći do sinteze života. To je to, kako se to dogodilo na Zemlji, to se sigurno dogodilo na mnogim drugim mjestima. Pitanje je samo da li se to dogodilo u nekakvoj relativno nedavnoj prošlosti, pa da mi tragove možemo prepoznati, ili se to dogodilo prije ne znam koliko milijardi godina na nama nedostupnim dijelovima svemira i onda da taj život danas više mi ne možemo prepoznati na nijedan način, jer ono svjetlo koje nama dolazi sa tih dalekih daljina je staro, ili bolje reći krenulo prema nama prije ko zna koliko milijardi godina. Dakle, mogla se dogoditi biosinteza u međuvremenu, a da mi toga nismo svjesni. Mi stalno moramo misliti na to da mi gledajući svemir gledamo u daleku prošlost. Doktore Marijanac, rekli ste morali bi ipak malo ući u dubinu, nešto izbušiti pa vidjeti gdje se nalazi sumpor i ima li ga i na koji način je on zapravo došao na taj mjesec. Sumpor na Zemlji, u kojim sve oblicima, gdje, koliko, rekli ste da je 5. element na Zemlji? Da, dakle sumpor je jako zastupljen, on se može pojaviti samorodan, dakle kao elementarne sumpore i radi masu spojeva sa kisikom, sa drugim elementima. Dakle, mi znamo sulfide koji mogu biti željezni, bakreni i mnogi drugi, pa zatim okside sumporne. Svi su ti dakle spojevi jako interesantni. Ovog trenutka instrument koji se nalazi na mjesecu to ne može otkriti. On može samo utvrditi kemijski sastav, ne može otkriti da li postoje spojevi. Dakle, da li je kisik koji se nalazi, kojeg su otkrili, da li je željezo koje su pronašli i detektirali, da li je aluminij koje su pronašli, da li je on učinio sa tim sumporom nekakve spojeve. Mi to ovog trenutka ne možemo znati, to bi mogli znati jednom drugom metodom istraživanja koja je opet također portabilna, dakle nije nemoguće poslati minijaturni instrument na mjesec koji bi onda mogao nama dati i podatke o spojevima. Dakle, jedan regenski difraktometar bi se mogao poslati koji bi nam onda svašta još mogao reći. A ovo je veliki uspjeh jer smo dakle poslali jedan izuzetno mali instrument
Ja sam vidio takav instrument 80. godina koji je bio veličine veće sobe. Danas je to jako malo. Teško je dopremiti na mjesec, da. Ne možemo vjerovati koliko se to smanjilo. Ja sam uvijek rekao joj, kako je to bilo lijepo da se taj ogromni instrument minijaturizira. Evo, doživjeli smo i to da se on minijaturizirao. Došao je na mjesec savršeno. Još sada, a za diferentometre da mogu biti jako mali. Znamo. Dakle, tehnologija nam je omogućila da napravimo skoro kakav god poželimo instrument i samo je sada pitanje raspoloženja novaca i dobre volje da se pošalje takav instrument na neko mjesto koje već poznamo i da onda nastavimo istraživati. Dakle, to je sada jedna priča koja spada u geokemiju mjeseca. Dakle, ne možemo reći više geokemija, sad bi to trebalo zvati mjeseco ili lunareokemija, ali u svakom slučaju to je kemija okoliša u kojoj smo mi ovog trenutka ušli i ja vjerujem da mi van iz tog filma više nećemo izaći više nikada. Sada ćemo samo produbljivati naša znanja o mjesecu, ali to nam daje krila da možemo poslati slične instrumente na Mars i da možemo biti i sa istraživanjem Marsa jako brzo i jako napredni. Doktor Marjanac, je li sumpor na zemlji, vratit ću se ponovo na zemlju, došao, je li on došao na tu zemlju, dakle posljedica isto nekih impakata, ili je izašao na zemlju, ne znam, nekim vulkanima, vulkanskom? Apsolutno, većina sumpora na zemlji je porijeklom iz, kao diferencijat zemljine magme. Dakle, svi ti sumporni oksidi, svi se oni pojavljuju u velikim zaista količinama u blizini vulkana ili recentnih vulkanizama ili ugaslih vulkanizama, nebitno je kada je vulkan bio aktivan. Postvulkanske pojave koje su redovito bogate sumporom su još uvijek prisutne, tako da i u okolici Napulja postoji jedna Solfatara gdje danas izlazi sumpor elementarni. H2S je sumporni, dakle, spoj koji je prisutan uz sve ugljikovodike, dakle u ležištima nafte, plina i tome slično. Dakle, on dolazi iz zemljinog plašta, sve prisutan je, on je bio prisutan i u onim ahondritima od kojih su nastali, dakle, prve planete Zimale, od kojih je opet nastala i naša planeta. Dakle, to je jedan sastojak sunčevog sustava koji potječe još iz onog davnog predavnog vremena kada je neka supernova eksplodirala i dala nam sam svo kemijsko bogatstvo elemenata od kojih je sačinjen naš sunčev sustav, pa i na koncu mi sami. Doktore Marjanac, ovaj naš razgovor bio je začinjen malo vjetrom, to je na Rabu, je li to bura? Ili... Tako je. To je bura koja evo puše već 4. dan i kako vidimo malo slabi, ali bome u toku noći zna i tekako pojačati da bude i orkanska. Ovog trenutka je malo oslabila, tako da je u stvari čisto pristojno. Hvala lijepa. S nama je bio dr. Tihomir Marjanac. Govorili smo o sumporu na mjesecu, o istraživanjima dalje i Indiji koja je sada zaista prisutna na mjesecu, 4. zemlja koja je došla na mjesec. Govorit će nam dalje Ante, a vas, Tihomire, pozdravljamo puno. Hvala lijepo i do slušanja i vama i slušateljima. Lijep pozdrav. Pozdrav. Bog. Ante. Da, evo vidite, Indija je, možemo reći, započela jedno novo poglavlje u istraživanju mjeseca, s tim da moram opet naglasiti, jer često kad se popularno navodi pa se često spominje južni pol, ali to je ipak oko 20,5 stupnjeva dalje od južnog pola, znači to je negdje 69,5 stupnjeva južne selenogradske širine, znači skoro 70 stupnjeva južno od ekvatora, i sad je teško reći zapravo kolika je razlika u tlu tamo na užem području južnog pola, a koliko ovdje gdje se letjelica spustila. Ali činjenica je da mjesto spuštanja indijske sonde zaista spada u to polarno područje koje je naravno posebno intrigantno za znanstvenike i posebno za one koji planiraju buduće misije i buduće baze naravno na mjesecu. Recimo ovaj uspjeh sa ovim malim roverom koji je Indija napravila
vidite kako je danas moguće te važne instrumente smjestiti u tako mali rover. Vidite, još nemamo podatke da li je rover uspio registrirati vodik, jer ako se utvrdi pristup vodika, odmah će to značiti da je to onaj vodik koji se zapravo nalazi u molekulama vode, znači da bi tu sigurno bio led. Ako nađete vodik na mjesecu u značajnim količinama, tu mora biti znači negdje u blizini vodeni led. Sjetimo se onog prvog malog rovera na Marsu iz 1997. godine, dakle prošlo je čak 26 godina od tog prvog američkog nasadnog malog rovera zvanog Sojourner na površini planeta Marsa. Već je taj mali rover koji je imao samo 12 kg, već je on nosio mali rentgenski spektrometar koji je ustanovio sastav tla, a evo jedan takav mali rentgenski spektrometar se nalazi kao drugi instrument i na ovom indijskom roveru, tako da Indija je pokazala da može onda raditi ove dragocjene instrumente koji su vrlo malih dimenzija pa se mogu smjestiti na takvo malo mjesečno vozilo. Evo upravo u nedjelju su zapravo zaustavili istraživanje maloga rovera. On je sad na neki način tehnički stavljen u stanje sna. Jučer su to napravili i sa glavnim lenderom, jer upravo zato što se približava noć, pa su htjeli da sve pripreme za tu noć. Kod lansiranja je bilo rečeno da praktično neće biti neke šanse da se misija nastavi nakon te mjesečeve noći koja traje skoro 15 dana, kao što i dan na mjesecu traje skoro 15 dana, jer u 29,5 dana se izmijena na mjesecu i dan i noć. To je upravo ta smjena tih mjesečevih mijena koje mi promatramo sa Zemlje. Međutim, evo, sve više na neki način se spominje kako postoji šansa da nakon te mjesečeve noći opet ovi uređaji Indije prorade. Tako recimo oni su namjestili malog rovera u takav položaj da njegova solarna baterija, njegove fotonaponske ćelije, da budu usmjerene točno u onom pravcu gdje će ponovo izaći sunce na tom dijelu mjeseca, pa se nadaju, evo, ako instrumenti, ako osjetljivi dijelovi elektronike prežive, da će opet proraditi i mali rover i sam lander. Znači oni su sad u nekom stanju sna. Oni su naime prije početka noći, oni su napunili kemijske baterije, tako da te kemijske baterije mogu aktivirati uređaje nakon što dođe dan, ali je naravno opet pitanje da li će elektronika kao osjetljivi dio svih ovih uređaja, da li će ona izdržati te niske temperature, a još ne znamo zapravo na tom dijelu koliko će se temperature spuštati. Jer na kraju kraja možete očekivati, jedno je temperatura na površini, druga je temperatura u samom vozilu, treća je temperatura u nekom dijelu unutrašnjosti vozila, tako da mi sad zapravo ne znamo koja će to biti temperatura, koja će možda biti negdje oko minus 200 stupnjeva Celzijusa, koliko će se zapravo dijelovi ohladiti i da li će ta elektronika preživjeti. Ali možemo reći za 15 dana i malo više očekujemo, evo, postoji mogućnost da lander i mali rover misije Chandrayaan 3 da opet prorade, a onda bi naravno ako prorade očekivali dragocjene podatke. I naravno ovo je sve jedna uvertira. Ja bih rekao, šteta je što prije 4 godine Indiji nije uspjelo ovo spuštanje. Jer da je to uspjelo prije 4 godine, a malo je nedostajalo, evo jedna softverska greška je upropastila tu misiju Indije prije 4 godine, onda bi već, kroz ove 4 godine bi već na neki način bio utjecaj indijskih istraživanja na možebitne promjene u opremi novih letjelica koje se spremaju. Jer prve 2 letjelice koje će uskoro krenuti prema mjesecu koje NASA priprema, one su već praktično gotove. Jedna će biti spremna za lansiranje već ove jeseni, a druga će biti spremna za lansiranje iduće godine. Kažem, bit će spremna za lansiranje, ali kad će se lansirati, koristi se posebna mogućnost. Recimo, te letjelice kao jeftine letjelice, one će biti na neki način sekundarni teret za one rakete koje moraju lansirati neki veći satelit. Ili recimo, prvi probni let jedne nove rakete koja će biti lansirana u organizaciji, u tvrtki Alien Space, to je jedna nova raketa koja nikad do sad nije letila, izda je njen gornji stupanj poznat raketa Kentaur, ali prvi stupanj ove nove američke rakete, on će imati svoj probni let i za tu prvu probnu misiju ponijeće lander kojeg je napravila privatna tvrtka Astrobotic i koja radi iz agenciju NASA jer će slati neke instrumente. Sad, zašto je recimo ova tvrtka Astrobotic izabrala
prvi probni let jedne nove rakete za svoj lender, pa da bi bilo jeftino, da ne moraju platiti lansiranje. Dakle, ove privatne tvrtke koje su napravile ugovor s NASA-om da će poslati neke instrumente na mjesec, one biraju najjeftiniji način kako taj svoj mali lender na jeftiniji način lansirati. Jer neka tvrtka radi letjelicu, a ne ona mora tu letjelicu nekome dati da tu letjelicu pošalje prema mjesecu. I tu se traže najjeftiniji načini. Tako da evo možda već krajem ove godine taj prvi NASA lander usmjeren na ovo južno polarno područje mjeseca možda bude lansiran. Jeli? A onda istovremeno sjetimo se da još uvijek na Marsu rade dva velika rovera, Curiosity i Perseverance, a to su upravo oni roveri koji također imaju ove uređaje koje koriste laser za isparavanje tla i na taj način mogu čak iz daljine, bez da su došli sasvim blizu, mogu izmjeriti sastav neke stijene na Marsu, tako da evo podsjetimo se da ti roveri i na Marsu dalje rade, dok je ovaj evo indijski rover za sada završio svoju misiju na samom mjesecu. Evo vi ste se sad vratili koju godinu unatrag i govorite o nekoj tehnologiji od prije 4 godine koliko je došlo do unapređenja. Doktor Marjanac je spomenuo tu spektrografiju i zapravo s odmakom od 50 godina. I onda kad se neko zna pitati pa što će ići ponovo na isto mjesto kad su tamo već bili i našli ovo ili ono, što znači 5 godina, a kamoli 50 godina. Kad se sjetimo ruskog lunohoda kao prvog automatskog vozila na mjesecu, on ima oko 750 kg. I on ima instrumente za analizu tla. Ali pazite, tada su ti instrumenti bili daleko veći. Evo, ja sam spomenuo da već 97. godine, dakle u prošlom stoljeću, je već prvi mali američki rover od nepunih 12 kg, on je već imao instrument za analizu tla. Znači, već tada su imali tako mali instrumente da ih mogu smjestiti na mali uređaje, na mala vozila, tako da tehnika stalno napreduje. I kao što su nekada računala bila velika poput neke sobe, tako su i ovi posebni spektroskopi, spektrometri nekad bili ogromnih dimenzija poput velikih ormara, a danas ih možete napraviti tako minijaturne da ih možete smjestiti u ovako malo vozilo kakav je indijski rover. Ovaj mali indijski rover, on je već prošao 100 metara, prevalio je 100 metara po mješćevom tlu, dakle već je poznato točno kako se kretao, gdje se kretao i naravno kad budu sljedeća istraživanja mjeseca bit će jako važno kakav će biti sastav tla na nekom drugom dijelu. Jer što imate više letjelica i što više mjesta za spuštanje, to ćete imati kompletniju sliku. Jer kad bi se recimo istraživali iz svemira, kad bi neko istraživao Zemlju, onda nije svejedno jesi došao na Antarktiku, jesi došao tamo blizu sjevernog pola, da li si došao negdje u Alpe, u Afriku, da li se došao negdje u Aziju, u Sibir možda, to su sve različiti tipovi tla. Tako i mjesec je imao određene promjene kroz svoju evoluciju i onda nije svejedno zapravo da mi dobijemo osnovne podatke s jednog mjesta. Morate što više mjesta istražiti da biste dobili kompletniju sliku. A onda je opet druga stvar što iz godine u godinu instrumenti su sve bolji, pa ako imate i misije na isto mjesto, nova misija će imati možda neke nove instrumente koje nije bila prošla misija i tako zapravo nikad kraja u tom, dakle, sve savršenijem i sve stranijem istraživanju. Jel? Zašto su ti polovi toliko važni kod mjeseca? Da, evo, već prije iz orbite oko mjeseca su vidjeli da ima vodenog leda. NASA je svojevremeno poslala jedan gornji stupanj rakete da pogodi baš jedno područje gdje je stalna sjena u jednom mjesečevom krateru. A sonda koja je slijedila taj pad rakete, ona je snimala taj bljesak od udarca. I nakon udarca tlo je bilo ispareno, ova sonda koja je slijedila, koja je pala natrag, ali je isto slijedila ovu raketu, ona je uspjela snimiti to svjetlo, analizirati, snimiti spektar i prije nego što se razbila na mjesec, ona je poslala podatke na Zemlju. I ti podaci dokazali su da ima vodenog leda. Znači, to je bilo učinjeno, dakle, možemo reći, daljinske putem je istraživano, ali je raketa bačena na to mjesto, dakle, isparilo je tlo zbog udarca i u tom svjetlu udarca registrirano je pomoću analize spektra, utvrdilo se prisustvo vodnog leda. Ima još jedna stvar. Kada je Indija poslala svoj prvi orbiter, satelit, da kruži oko mjeseca, tada je agencija NASA jedan svoj instrument dala toj indijskoj letjelici. I baš taj instrument, NASIN, koji se nalazio na indijskoj letjelici, koja je lansirana tamo davne 2008. godine, taj NASIN instrument je iz orbite registrirao prisustvo
vodika, što je značilo da se to odnosi na prisustvo vodenog leda. Tako da imate niz istraživanja, čak i jedna misija koju je napravila američka vojska, to je letjelica Clementine, koja je kružila orbitu oko mjeseca, koja je služila zapravo za demonstraciju minijaturizacije instrumenata. To je radila vojska, ali to je bila jedna istraživačka misija, jer je ta letjelica kružila oko mjeseca i ona je prva poslala neke signale o tome da može biti vodenog leda. A najviše vodenog leda se očekuje tamo gdje je non stop permanentna sjena, jer su neki krateri u blizini pola, posebno oni koji imaju visoke planine, visoke rubove, oni su stalno zapravo u sjeni. Kad imate jedno krater koje je stalno u sjeni, onda je ta sjena mogla stalno održavati temperaturu ispod -200 stupnjeva Celzijusa i tu ste mogli sačuvati vodeni led. Naravno, ta led je mogao steći putem asteroida, posebno putem kometa koje su padale, i onda taj led koji je dospio na površinu mjeseca, ako je dospio na dno kratera gdje je permanentna sjena, onda je taj led sačuvan, dakle, ko zna koliko vremena i do današnjih dana, i naravno da će biti potrebno da se naprave posebni roveri koji će biti automatizirani i autonomni u toj mjeri da će moći sići u neka mjesta koja su u trajnoj sjeni, da bi onda u toj trajnoj sjeni tražila upravo taj vodeni led koji je važan resurs da biste jednog dana održavali bazu sa ljudima, jer onda imate vodu za piće, imate kisik za disanje i imate vodik i kisik koji koristite kao gorivo i oksidator za rakete. To je od izuzetne važnosti, jasno. Točno prije 46 godina na današnji dan lansiran je Voyager 1. Da, Voyager 1 ili Putnik 1 zaista je ušao u povijest i on je danas zapravo najdalji objekt kojeg je napravila naša civilizacija. U ovome trenutku Voyager 1 je toliko daleko da svjetlost, odnosno radiosignali koji putuju brzinom svjetlosti do nas putuju preko 22 sata. Pa možemo reći da je taj slavni Voyager 1 u ovome trenutku od nas udaljen 22 svjetlosna sata. A čujte koliko svjetlost provali u 22 sata, to je prilična daljina. Naime, Voyager 1 je sada od nas daleko 161 astronomsku jedinicu, to jest on je preko 160 puta dalje od Sunca nego naš planet Zemlja. I Voyager 1 koji leti naravno po inerciji, on leti po inerciji kao kad bacite kamen, a ako nema gravitacije, taj će kamen nastaviti tom brzinom kojeg ste ga bacili. Tako Voyager 1, on se od Sunca udaljava brzinom od gotovo 17 km u sekundi, a to znači da Voyager 1 godišnje prevali 3,5 astronomske jedinice. Znači on u godini dana prođe 3,5 puta veću udaljenost nego što je daljina našeg planeta od naše zvijezde, našeg Sunca. Kad bi rekli gdje je sad na nebu Voyager 1, on je sad negdje u pravcu Zmijonosca. Dakle, on se sad nalazi u zvježdu Zmijonosca, jer se točno zna zapravo na kom dijelu neba se neka letjelica nalazi, jeli? A naravno, kad u pitanju Voyager, on ide gotovo pravocrtno na toj velikoj daljini, tako da on ostaje dugo vremena, ostaće znači u tom istom zvježđu. Ali evo, interesantno je da Voyager 1 još uvijek radi, kao i Voyager 2. Naime, vidite, Voyager 2 je prvi lansiran. On je bio lansiran 20. kolovoza, a Voyager 1 malo kasnije, 5. rujna te davne 1977. godine. Zašto je Voyager 2 lansiran prije Voyagera 1? Pa zato što je njegova putanja bila malo takva da će on sporije ići. Jer trebali ste imati razmak od više mjeseci. Kad letjelica stigne do svog cilja, potreban vam je razmak od nekoliko mjeseci, jer je teško je istovremeno voditi brigu i primati telemetru i sve ostale podatke i raditi kontrolu i slati nove poruke istovremeno za dvije letjelice. Pa onda je jako zgodno da prvo obradite jednu letjelicu, njena misija, recimo kad proleti pored planeta, prvo se približava planetu pa se udaljava, pa onda vam ta misija traje nekoliko mjeseci kad istražujete planet, a s time da nećete se moći zaustaviti, nego ćete projuriti. I onda ako imate nekoliko mjeseci razmaka između dvije sonde, to je optimalno. I zato je Voyager 2 lansiran, znači prije Voyagera 1, a onda je Voyager 1 nakon svoje uspješne misije, nakon lansiranja, on je inače lansiran pomoću rakete, tada jake američke rakete Titan 3 Kentaur. Voyager 1 je onda 1979. godine, 5. ožujka, prošao na oko 350.000 km od Jupitera. Nije on prvi koji je prošao pored Jupitera, su tada pored Jupitera već prošli Pioneer 10, Pioneer 11, a onda Voyager 1 je iduće godine
1980. 12. rujna prošao i prvi planeta Saturna, i to toliko daleko od Saturna, to je 120.000 km od njegovih oblaka, znači onoliko zapravo daleko od oblaka Saturna koliko iznosi promet planeta Saturna. S time da je Voyager 1 prošao i pored Saturnovog poznatog mjeseca Titana, jedinog mjeseca koji ima značajnu atmosferu, tako da je prošao na samo 6.500 km od tog mjeseca Titana. Tako da je Voyager 1 napravio zaista jednu predivnu misiju, i Voyager 2 je naravno kasnije slijedio i prošao pored Jupitera i Saturna, samo naravno pošto je Voyager 1 obavio uspješno svoju misiju, onda su kasnije Voyager 2 mogli malo preusmjeriti da on kasnije može proći i pored Urana i pored Neptuna, tako da je Voyager 2 imao više posla, i Voyager 2 nije sada toliko daleko kao Voyager 1, jer Voyager 2 je sada daleko od nas ukupno negdje možemo reći 134 astronomske jedinice, tako da je on daleko od nas 18,5 svjetlosnih sati, za razliku od Voyagera 1 koji je od nas daleko 22 svjetlosna sata. Ali evo, Voyager 1 i 2 i dalje znači su u stanju da nam pošalju neke podatke. Neki njihovi instrumenti su isključeni jer je sve manje električne energije, oni imaju radioizotopne termoelektrične generatore, i iako je službena misija traje, odobrena je misija da traje do 2025. kad će vjerojatno stanje električne energije biti takvo da više neće moći raditi. Ali evo, nadajmo se da će još bar 2 godine Voyager i Voyager 2 slati podatke i da će se ti podaci moći primati. Koliko god su ti signali slabi, na zemlji su međuvremenu tako usavršeni uređaji, osjetljivi senzori, detektori na ovim divovskim antenama, da se još uvijek mogu primati signali, slabašni signali koje nam Voyager 1 i Voyager 2 stižu. I naravno, iako Voyager 1 i Voyager 2 nisu napustili praktično sunčev sustav, ali oni su praktično u međuzvjezdanom prostoru. Zašto? Jer su oni napustili područje heliosfere gdje je glavni utjecaj sunca. Kad imate prostor gdje međuzvjezdani vjetar ima glavni utjecaj u usporedbi sa sunčevim vjetrom, onda se kaže da je letjelica ušla u međuzvjezdani prostor, jer ti uvjeti više liče na međuzvjezdani prostor nego na ovo što zovemo heliosfera gdje je glavni utjecaj sunca. A Voyager 1 je još 2012. godine, dakle prije otprilike 11 godina, je Voyager 1 ušao u to područje kad su rekli evo, on je praktično ušao u međuzvjezdani prostor, iako naravno on i dalje osjeti utjecaj sunca. Tako recimo svojevremeno kad je sunce poslalo jedan veliki koroni izbačaj, onda je čak to registrirao Voyager 1 koji je bio jako, jako daleko. Što inače sve Voyageri registriraju, osim što se prati njihov signal i njihova udaljenost? Da, njihove kamere više nisu zanimljive, nemaju što snimati, a one su postale 1000 slika planeta, dakle posebno Jupitera i Saturna i njihovi naravno mjeseci, ali što je recimo interesantno, Voyageri registriraju određene električki nabijene čestice, pa se onda na osnovu toga vidi kakve su to čestice, koliko tamo imate elektrona, koliko imate atomskih izgara, kakvo je kozmičko zračenje, znači te čestice, atomske čestice se mogu registrirati i vi na osnovu toga vidite zapravo što dolazi sa naše zvijezde, što dolazi znači iz međuzvjezdanog prostora. I ne zaboravimo, Voyageri nose i one pozlačene ploče. Ako bi slučajno neko njih našao, ma neće niko naći, da se nađe, jeli? Kad bi neko našao Voyagere, onda bi našao i te ploče na kojima su, možemo reći, zvukovi zemlje, pozdravi raznih naroda i plemena na zemlji, razne slike sa zemlje, sve ono najljepše na zemlji je stavljeno na te ploče, koje su analogne ploče. Tamo je čak uređaj koji bi mogao kao na one stare ploče da pokazuje te zvukove i slike, jeli? Ako bi neko to našao, imao bi upute kako te ploče iskoristiti da sazna nešto o nama, ali kažem, ko će uopće te ploče naći, to je čisto jedna simbolika, ko da ste napisali to potiče sa zemlje, a to niko neće moći naći, jer tek negdje za 40.000 godina očekujemo da će Voyager doći pored nekog zvijezdanog sustava, ali ne baš blizu, nego će opet to biti jako velika daljina, ali on prije toga neće doći ni blizu ni jedne zvijezde, njegova brzina je prespora za neko realno vrijeme da dođe do neke bliže zvijezde. Jel? Koja bi mu to bila zvijezda? U kom smjeru je krenuo? Pa recimo
on će za 40.000 godina doći otprilike na daljinu Siriusa, mada neće baš proći pored nje. Jeli? Znači mi ne očekujemo da će on doći do daljine nekih bliskih poznatih zvijezda prije nego što prođe 40.000 godina. Jeli? Ali on nije tako usmjeren da bi prošao pored neke zvijezde, tako da on neće uopće doći ni blizu neke zvijezde stvarno. Jeli? Samo govorimo o toj daljini koju on mora prevaliti. Jeli? Dakle, teoretski za 40.000 godina naravno da neće biti signala, neće biti kontakta, neće se znati gdje je, ali je li on ima bilo kakve opasnosti pred sobom? Pa tehničke. Vrlo su male šanse da će on naići baš u neku česticu koja bi ga značajno štetila. Jer možemo govoriti o nekakvim mikro meteoroidima koji su jako sićešni, međutim i oni su rijetki u tom prostoru. Kad idete u taj međuzvjezdani prostor daleko od ovog dijela našeg sunčevog sustava, onda je mogućnost sudara jako mala. Kad su prve sonde prošle, to su Pioneeri 10-11, kad su prošli kroz asteroidni pojas, oni su već dokazali da i u tom asteroidnom pojasu ima puno tog materijala da letjelica preživi. A pogotovo kad uđete u međuzvjezdani prostor, onda su male šanse da ćete naići na neku česticu koja bi mogla zapravo letjelicu oštetiti. Znači tu nema baš neke šanse. A one ploče su napravljene tako da će u uvjetima vakuma izdržati možda i milijun godina, a da se neće bitno promijeniti. Jeli? I da li će u milijun godina letjelica udariti u nešto, kaže male vjerojatnoća da će se sudariti s česticom koja bi razbila sondu u komadiće. To je gotovo nemoguće. Ali to je sad let po inerciji. Da, let po inerciji. Znači, zanimljivo je nešto bilo. Prvi put od 1980. godine oni su prije 6 godina aktivirali male motorčiće za jednu korekciju putanje. Samo da vide da li će proraditi. I zaista, nakon velike pauze, a pauza je bila 27 godina, zaista su uspjeli upaliti male motore, samo da vide da li mogu ti motori da rade. Jer pazite, Voyager imaju 800 kg, a goriva je bilo niti 100 kg. Jeli? Znači oni su imali samo malo goriva za neke male korekcije putanja koje su im bile potrebne da prođu pored Jupitera i Saturna, da prođu na određenim točno utvrđenim daljinama. Prema tome njima više goriva nije bilo potrebno, pogotovo sad kad nema nikakav cilj, jeli? Ali oni su nastavili po toj inerciji letjeti i kako su daleko od Sunca, sunčeva gravitacija više nema značajan utjecaj. Oni su praktično gotovo potpuno van domaša gravitacije Sunca, jer je gravitacija Sunca na toj daljini preslaba, postoji, ali mala, sićušna, jer gravitacija teoretski djeluje beskonačnost. Jel? Sad vidite, zbog daljine od Sunce više ne može zapravo bitno kočiti letjelicu i Voyager 1 stalno se od nas udaljava sa gotovo 17 km u sekundi, dok recimo Voyager 2, on se od nas udaljava sa nešto manjom brzinom od 15 km u sekundi. Ali s tom brzinom on gotovo konstantno tako leti, po inerciji jer nema tu neke gravitacije koja bi ga sad skrenula ili koja bi ga kočila, on jednostavno leti onako po inerciji. Kao kad nešto bacite i sad zamislite da ste bacili kamen i da više nema gravitacije. I kamen leti tamo gdje ste ga poslali ako na njega više znači gravitacija ne djeluje. I tako Voyageri, kad govorimo o njihovom letu, oni lete kao bačeni kamen po inerciji. Znači njima ne treba nikakav rad motora da bi oni dalje letili. Oni nastavljaju svoj let konstantno. Webb teleskop, gospodine Radoniću, snimio je ostatke poznate supernove. Da, zaista, to je jedna od najslavnijih, možemo reći, najpoznatijih supernovih. Dakle, tragovi eksplozije jedne supernove koja je bila viđena u naše doba. Dakle, to nije bilo tako davno, to je bilo 1987. godine, zato ona nosi naziv 1987A. To je bila dakle ta prva supernova te godine, ona se dogodila u veljači 87. godine i već možemo reći preko 3,5 desetljeća znanstvenici istražuju sa raznim teleskopima, mnogobrojnim teleskopima, sa raznim teleskopima u svemiru istražuju zapravo što se sve događa. Jer vi ne samo što sve detaljnije proučavate ostatke te eksplozije, nego vi pratite kakva je evolucija svega onoga što se događa. Jer taj materijal koji je izbačen, on se širi svemirom, tako da se to stalno mijenja. I naravno, svemirski teleskop Hubble nam je tu puno pomogao, jer je Hubble puno pomogao
pošto Hubble dugo godina radi, onda nam je Hubble omogućio da mi iz godine u godinu pratimo što se sve događalo nakon te eksplozije iz 87. Ona se dogodila prije nego što je Hubble lansiran, ali kad je Hubble došao, on je došao u pravo vrijeme da nam može pratiti što se sve događalo kasnije nekoliko godina, a onda i nekoliko desetljeća nakon te čuvene eksplozije. Ona nije bila u našoj galaksiji, ali je to blizu 168.000 svjetlosnih godina, jer to se dogodilo u velikom maglanom oblaku. Jedan amater na Zemlji je prvi to primijetio, da se pojavila jedna sjajna zvijezda koja prije nije bila vidljiva. Znači to se vidjelo golim okom, ali nije se moglo vidjeti iz naših krajeva, jer je to onaj dio južnog neba koji mi nikad ne možemo vidjeti. Tamo se nalaze maglani oblaci i eto upravo u tom velikom maglanom oblaku je bljesnula ta supernova, jer pazite, u našoj galaksiji nismo vidjeli neku supernovu već preko 4 stoljeća. I sad se pojavi u ovoj našoj susjedi satelitu naše galaksije, u maglanom oblaku se pojavi jedna supernova, to je bilo ono wow, jer mi stalno istražujemo supernove, snimamo ih u dalekim galaksijama, a sad evo ono tu nam je preko puta, tako reći u dvorištu, kad imamo ovu satelitsku pratiteljastu galaksiju, veliki maglanom oblak, i zato je ta supernova bila vrlo interesantna za istraživanje, ne samo što je svježa, nego posebno zato što je blizu, i zato su se astronomi pozabavili i sve ove godine oni su istraživali. Naravno došao je red da je James Webb to upravo napravi. Naravno, nije sad James Webb vidio neke bozna kako drugačije elemente, ali vidjeli smo sve to skupa puno jasnije nego što je to bilo moguće do sada. Jer James Webb je ovo snimao u bliskom infracrvenom zračenju, a čekamo još kad će James Webb snimati u onom srednjem dijelu infracrvenog zračenja. Za sad imamo sliku James Webba koja je napravljena pomoću ove njegove NIRCam koja snima u tom bliskom infracrvenom zračenju. To je negdje do oko 5 mikrometara i možemo reći slika nas je na neki način vrlo zaintrigirala. Vidjeli smo puno jasnije onaj središnji dio. U samoj sredini imate tako reći jedno crno polje. I to je područje gdje je još plina i prašine toliko puno. Govorimo o plinu i prašini koji je nastao nakon što je zvijezda izbacila svoje vanjske slojeve i taj ovoj uokolo centra eksplozije ima puno plina i prašine koji su neprobojni i za ovo infracrveno svjetlo u kojem je James Webb snimao. Dakle, sad govorite kako izgledaju ti ostaci te supernove. Znači, mi smo otprilike to vidjeli, i to nam je Hubble lijepo i zorno pokazao, a sad smo to puno jasnije vidjeli pomoću James Webba. Dakle, vidite, očekujemo da nakon eksplozije one zvijezde, imajući u vidu da su onu zvijezdu koja je eksplodirala, da su astronomi nju znali, imaju u arhivama, pa su mogli vidjeti karakteristike te zvijezde, zaključili su da nakon eksplozije supernove od te zvijezde je mogla nastati jedna neutronska zvijezda. Ali mi do sada ne možemo tu neutronsku zvijezdu još uvijek vidjeti. Zašto? Zato što je ona obavijena oblakom plina i prašine. Od materijala. To je taj materijal koji je izbačen eksplozijom i da to je ogroman oblak plina i prašine, daleko veći od dimenzija neke zvijezde. Znači možemo reći ogromna maglica od guste prašine i plina ne dozvoljava nam pogled na neutronsku zvijezdu. Ali taj oblak plina i prašine koji se raširio se da ima jedan oblik koji kažu baš oblik ključanice izgleda. Znači nije taj materijal koji se vidi uokolo te centralne točke, uokolo te crne mrlje, taj materijal uokolo nije raspoređen simetrično, nego nam izgleda po svojoj formi, slučajno tako izgleda kao oblik ključanice. Jer kad zvijezda eksplodira, ona ne mora baš simetrično eksplodirati, pa onda ti materijali nisu podjednako izbačeni. Međutim, desetine tisuća godina prije nego što je zvijezda eksplodirala, ona je već imala svoje izbačaje, samo to nije bila eksplozija same zvijezde, ona je imala velike izbačaje. Ti prijašnji izbačaji, oni su stvorili jednu ovojnicu plina i prašine i mi to danas vidimo kao ono što zovemo ekvatorijalni prsten, zato što je on otprilike u ravnini ekvatora te zvijezde. Naime, kad je zvijezda u tim ranijim, možemo reći, svojevrsnim erupcijama izbacivala materijal koji se kasnije kondenzirao djelomično u prašinu, nešto je ostalo u plinu, stvorilo je taj, recimo, kao nekakvi oval uokolo same zvijezde i to mi vidimo danas sa teleskopima kao jedan ekvatorijalni prsten. Ali već je Hubble pokazao da kad je udarni val eksplozije stigao
do ovog takozvanog ekvatorijalnog prstena, onda je on pobudio na svjetljenje taj materijal. I zato mi vidimo razna svjetla žarišta u tom prstenu. To je sad pogotovo očito kad je snimio James Webb, mi vidimo kako je udarni val udarao u taj prijašnji plin i prašinu koji je bio izbačen i stvorio je te sjajne bijele mrlje koje su posljedice tog udarnog vala koji je pobudio na svjetljenje ovaj stari materijal. A onda mi smo već prije uočili da zapravo kad je zvijezda eksplodirala, zbog magnetskog polja zvijezde bio je izlučaj takav da je u polarnim područjima zvijezda izbacila materijal tako da i sa one sjeverne, sa južne strane stvorila je nešto što liči na pješčani sat. Mi smo već prije upoznati sa oblikom pješčanog sata, jer forma pješčanog sata je više ranije snimena kad su astronomi snimali teleskopima razne zvijezde koje su eksplodirale, pa je već Hubble uočio da tako nešto postoji i kod ovog slučaja. Sad je James Webb to također pokazao. Vi ne vidite cijelu formu pješčanog sata, nego vidite onaj dio koji je u rubnim dijelovima koji se baš na neki način osvijetlio, malo svijetli. Znači vi ne možete vidjeti kompletan pješčani sat, ali mi znamo da je taj materijal koji je izbačen kroz polove sa sjeverno i južnog pola zvijezde, da je taj materijal na neki način stvorio jednu maglicu koja ima formu pješčanog sata. I mi vidimo znači svojevrsne prstenove koji nam zapravo prikazuju zapravo rubna područja tog pješčanog sata. To su ta dva, možemo reći, vanjska prstena. Jedan je više okrenut prema nama, drugi je tamo malo iza nas, ali oni nam na neki način svjedoče da postoji nešto u obliku pješčanog sata. To je taj najudaljeniji plin u odnosu na centar ove zvijezde. Ako naši slušatelji vide ovu sliku, a lako je mogu pronaći, samo traže i na 987A i James Webb, pa će vidjeti ove slike, vidjet ćete neke sjajne zvijezde. Te sjajne zvijezde, dvije sjajne zvijezde koje su u kadru, to su zvijezde u našoj galaksiji koje se slučajno nalaze na tom pravcu, pa su te zvijezde naše galaksije ostale u tom kadru. I druge zvijezde se vide uz ove dvije sjajne, ali bitan je taj prsten koji se jako nazire i uokolo tog prstena ima jedno isto difuzno svjetlo, jer to je također materijal koji je bio ranije izbačen, samo on nije toliko u obliku prstena, nego je još malo udaljio se i više je difuzan, ali i to difuzno svjetlo se vidi. Tako da evo, naravno sad znanstvenici su zadovoljni što je James Webb pokazao kako ovo izgleda i naravno da će oni dalje koristiti James Webb da mogu dalje pratiti što će se događati u narednim godinama, jasno. To zapravo hoću i pitati, koliko su godine tu uopće važne i hoće li bilo što se pod navodnicima raščistiti da bi James Webb u teleskop u svom trajanju, u svom životu vidio nešto više od ovog što sad vidi. To je teško reći. Naime, vrlo su nam slabo poznate evolucije koje se događaju kod eksplozija supernovih, jer naprosto nemate priliku da ih izbliza istražujete. Ovo je baš slučaj da vi malo istražujete izbliza i tu tek moramo zapravo učiti. Sad pazite, moguće je da će neki drugi instrument registrirati recimo pulsara. Zašto? Ako je to pulsar, neutronska zvijezda. Jer ako neki instrument koji prima recimo rentgensko zračenje ili radiovalove, ako on primi radiovalove ili X zrake iz tog područja, to će biti znak da je to stiglo iz neutronske zvijezde. Znači, ti su dijelovi elektromagnetskog zračenja sada na neki način apsorbirani u onom plinu i prašini. Ali možda će prvo ovi drugi instrumenti biti u stanju da registriraju takve vrste zračenja, a James Webb možda neće biti prvi koji će to moći vidjeti, jer on snima u tom bliskom infracrvenom i srednjem infracrvenom, znači on možda neće uopće biti u stanju možda za svog života uočiti to. Ali možda će se dogoditi da neki drugi instrumenti, govorim dakle o X zrakama ili možda o gama zračenju ili možda o radiovalovima, možda će ti drugi instrumenti koji to registriraju ustanoviti i potvrditi da je tamo neutronska zvijezda. A to se može dogoditi možda u narednim godinama, da li za 10 godina, mi ne znamo zapravo kad će se to raščistiti, da neko zračenje, da neko od tih zračenja dođe i da ga neki instrumenta registrira. Ali koji instrument, to će zapravo ovisiti koje će se zračenje probiti, ali naravno to možda ne moramo očekivati da će se probiti nešto što će moći sam James Webb snimiti, nego će možda snimiti neki instrument drugi, jel? Da, podsjetite malo sve nas, Ante, koji je predviđeno vrijeme
trajanja James Webba? Pa recimo ono primarno oko 10 godina, ali ako bude sve u redu, ako se ne desi nešto nepredviđeno, ako ne bude nekih malo težih udaraca, eventualnih slučajnih meteoroida, da bi James Webb mogao raditi 20 godina. Ali ono očekujemo bar 10 godina. Ako 10 godina radi, onda je to uspjeh. Ali ima velike šanse da radi 20 godina. Samo niko neće daći preciznije. Molim? Kao što vidimo s Hubbleom. Evo, Hubble je iznenadio, samo naravno, Hubble je imao 5 jako ozbiljnih servisnih misija, tu su astronauti napravili fenomenalno, to je bilo jako skupo. 5 letova šatla koji su bili pomno pripremljeni sa dodatnim, ne samo popravcima, nego su instalirani novi moderni instrumenti. Kako je vrijeme prolazilo, tako ste vi na Zemlji radili nove instrumente koji su bili poslani na Hubbleov teleskop, pa promjena žiroskopa na Hubbleu, promjena fotonaponskih ćelija. Dakle, toliko toga se mijenjalo jer je on bio sagrađen na taj način da vi neke module možete izvaditi, staviti nove, da možete neke elemente promijeniti i zato Hubble sa sreća radi, nadamo se da će raditi godinama i kao što su znanstvenici željeli i to im se želja ispunila, da možemo istovremeno sada imati i Hubble i James Webb jer svaki na svoj način istražuje nebeske objekte. Da li James Webb nije podložan servisima samo zato jer nije tako građen ili zbog udaljenosti? Da, dobro pitanje. Daljina. Daleko je oko 1,5 kilometra od nas, za razliku od Hubblea koji je daleko malo više od 500 kilometara. I Hubble je u orbiti oko Zemlje, ovo je daleko u jednom prostoru gdje su slične gravitacije Zemlje i Mjeseca i tu je stalno neki otprilike balans, pa on zapravo ne stoji na istom mjestu, nego pravi jednu veliku nepravilnu kružnu stazu uokolo te točke nazvane Lagrange 2, koja je eto toliko 1,5 kilometara daleko od naše Zemlje. Dakle, to je jedna pogodna točka za takva istraživanja, da može nesmetan od Zemlje i Mjeseca, da može nesmetano istraživati svemir i naravno ne smije istraživati ona područja koja su blizu Sunca, ali bi ga omelo, jer instrumenti moraju biti stalno u sjeni, dobro ohlađeni kad govorimo o James Webb teleskopu, ali evo, upravo zato što je daleko od Zemlje, male su šanse da će ga pogoditi kakav dio smeća naše civilizacije ili male su šanse da ga pogodi u tom prostoru nekakav meteoroid ili mikrometeoroid, kao što već imao nekoliko pogodaka, ali koji nisu napravili neku veću štetu. Tako da James Webb je, dakle, predaleko, mi danas nemamo sredstva da servisiramo James Webba, ali pazite, ne može se isključiti mogućnost, pa čak i ta mogućnost stavljena. Recimo, postoji mogućnost da u budućnosti, da li je to sad 10 godina ili više, da se neka robotska letjelica pošalje, dakle nećemo sad možda astronaute, ali robotska letjelica koja bi bila tako napravljena da dođe do James Webba i da ga nadopuni gorivom. Onim gorivom kojim je potrebno da on povremeno svaki nekoliko tjedana napravi neki mali manevar da bi ostao u toj stazi u kojoj se on nalazi, kruži oko te točke, jeli, da bi on tim manevrima održavao tu svoju orbitu, taj svoj položaj, da je on stalno u takvom položaju, da su mu na jednoj strani Zemlja i Sunce, tako da on prati Zemlju na putu oko Sunca, ali uvijek mu je Zemlja otprilike između James Webba i Sunca. Dakle, predaleko je, ali jednog dana bi neka robotska letjelica mogla njega bar nadopuniti gorivom, ako bi bilo u pitanju da mu treba goriva, a da su instrumenti u stanju da i dalje rade. Znači, naravno, da li će instrumenti biti u stanju da dalje budu efikasni. Ako budu efikasni i dalje, a bude potrebno gorivo, onda će se moći napraviti, ako se na vrijeme planira, napraviti, dakle, robotska letjelica koja će doći gore, daleko od Zemlje, spojiti se i nadopuniti ga gorivom. Za let astronauta do tamo jednog dana, to bi bila dosta skupa misija, to bi se više isplatilo poslati robotsku letjelicu ako je riječ o tome da se nadopuni gorivo, i to su imali na umu. Dok su gradili James Webba, kako se ta gradnja otegla, oni su među vremenu nešto tamo napravili da bi neka letjelica u budućnosti mogla doći i nadopuniti gorivom James Webba, znači. Na 6167002 netko vas vjerojatno želi, Ante, nešto pitati ili nas sve ostale o nečemu obavijestiti. Dobro večer vam želim. Dobro večer. Tako je, dobro večer. Evo, zanimljiva se pojava desila u subotu, negdje oko 21 sat. Čitav niz satelita u istom razmaku
u ravnoj crti se kretao nešto malo sjevernije od Gospića, kao da je recimo bio smjer negdje Senj Rijeka i prema Kninu, ali to je bilo u čitavom razmaku. Da li je to uopće na kakvim zvezdarnicama zabilježeno i što je to moglo biti uopće? Da, to su sateliti za satelitski internet, to je sustav Starlink, oni do danas su lancirali preko 5000 satelita sustava Starlink. Oni idu kao točkice, onako, kao lanac. Oni su u početku, dok se ne razdvoje, oni su dosta blizu jedan drugome i onda vi možete njih jako mnogo vidjeti koji su poredani kao vagon do vagona. Jedan za drugim kao nešto na ogrlice na nizam. Dakle, oni su prolazili. Da. Tako je, dobro. Hvala na objašnjenju, vjerojatno su to mnogi uočili, pa nas je stvarno zanimalo takva prva put pojava. Dobro, hvala lijepa na objašnjenju. Molim lijepo. Pozdrav. Hvala vama, pozdrav. Što ćemo sad, Ante? Da, ima nešto vrlo zanimljivo kad smo već kod James Webba. James Webb je nedavno snimio jednu predivnu galaksiju M51 po Messierovom katalogu objekata. Ta galaksija se nalazi uz zvijezdu Lovački psi i to je jedna od najljepših galaksija. Od nas je daleko 27 milijuna svjetlosnih godina i naravno kako je ta galaksija jako lijepa, moram reći da mnogi astronomi amateri koji imaju lijepe teleskope i uređaje za snimanje, oni se često na neki način pozabave i snimaju tu predivnu galaksiju. Inače ta galaksija ima jednu svoju susjednu, jednu manju galaksiju s kojom je u interakciji. Dakle, postoji jedna interakcija, možda je ta interakcija djelovala da su spiralni krakovi ove galaksije M51 toliko izražajni, možda zbog djelovanja susjedne galaksije. Ali teško je naći galaksiju koja ima tako lijepo izražene i estetski lijepo uređene spiralne krakove kao ta galaksija. Inače, ta galaksija je poznata pod nazivom galaksija vrtlog. Taj vrtlog M51, on je bio i meta James Webba i vidjeli smo kako je James Webb to predivno snimio. Naravno, James Webb je snimio i u bliskom infracrvenom, pa je snimio u srednjem infracrvenom dijelu spektra i onda su ta dva spektra kombinirali u jednu zajedničku sliku. Tako da smo dobili dosta detaljnu sliku ove čuvene galaksije, te predivne galaksije, kakvu nikad prije nismo vidjeli. Ona je sad u jednom novom svjetlu snimljena. Ja sam rekao da je ona toliko daleko, ona nije tako daleko, mislim ona spada u relativno bliske galaksije, jer od nje do nas svjetlo putuje 27 milijuna godina, ali galaksija je prelijepa i lijepo, naravno, boje su umjetne. Kad nađete tu galaksiju na slikama što je snimio James Webb, to su sve umjetne boje jer se radi o infracrvenom svjetlu, pa ne bi bilo vidljivo, dakle, da nemate to obojano. I onda vidite zapravo to što u toj galaksiji gdje se nalazi ona ogromna količina prašine unutar ovih spiralnih krakova, ogromna količina prašine koja je zagrijana i onda je to zapravo snimljeno u infracrvenom dijelu spektra. Onda imate područja gdje su mlada jata zvijezda i onda okolo tih mladih jata zvijezda imate puno ioniziranog plina koji se na poseban način vidi. I to što se vidi zapravo kako su mlade zvijezde koje su nastale, koje su raščistile područje okolo sebe, ali imate znači okolo puno ioniziranog plina zbog utjecaja ovih mladih vrućih zvijezda. Tako da ova slika je posebno, rekao bih, impozantna, ona je posebno fascinantna kad smo vidjeli ovu galaksiju zahvaljujući James Webbu u jednom zaista novom svjetlu, a inače je to galaksija koja je često istraživana drugim instrumentima, posebno zato što ima tu interakciju sa ovom susjedom koja je jedna zapravo manja galaksija. Ne može čovjek vjerovati da jedan pogled može obuhvatiti galaksiju. Da, zaista, pa čak zapravo na ovoj slici koja je objavljena i nije cijela galaksija i na ovoj slici koju sam vidio i nema ove susjede, jer je to zapravo James Webb toliko detaljno snima, a ona nije tako daleko. To je baš sam vrtlog. Tako da i nije zapravo cijela snimljena, ali je snimljen taj najinteresantniji dio zaista. Želim dobro večer i vama. Dobro večer, poštovanje. Dobro večer. Izvolite. Evo samo da se na neki način uključim. Evo baš sam pred dalekozorom 100 mm gledam Saturn, uživam. Koliko ste rekli da je promjer objektiva? 100 mm, bravo. Kromatski imam 5 mm objektiv, 110 puta povećanja. Evo baš gledam kroz prozor na istok. Bravo. Uživam u Saturnu. Čekam malo kasnije da se pojavi mjesec Jupiter, jučer sam gledao baš predivno se vidi. Rano jutrom Venera. Tako je. Trd,
evo, baš uživam. Evo, ne znam, uživam Andromedi. Drago nam je da ste najavili. Jer kako se lijepo vide Saturnovi prstenovi? Evo, danas je baš ono, kako se kaže, jasno, bez turbulencija, vidim prstenove. Divno. Gdje možete uživati u tome? Evo u Zagrebu. U Zagrebu gledam kroz prozor, znači u Novom Zagrebu, evo na istok gledam. Bravo. Sjajno. Imao bi samo jedan onako malo, jedan predlog, jednu sugestiju. Vi ste, gospodine Ante, stvarno, kako se kaže, izvrstan kad objašnjavate ove stvari znanstvene, no možda ne bi bilo loše da se na neki način ljudima pokuša te stvari koje pričate približiti onako malo slikovito. Mi kad čujemo riječ galaksija, upravo ste sad malo spominjali jednu, pa se spominjete neka promet, ne znam, određen broj zvijezda, nekakav rasponu, ne znam kojim broj svjetlosnih godina, teško je to na neki način ljudima vizualizirati, znači mentalno na neki način shvatiti. Pa evo samo jedan primjer kako se to može na neki način ljudima približiti. Ako na neki način zamislite galaksiju da je smanjimo, recimo, da pokrije površinu sjevernoameričkog kontinenta, koliko bi sunce bilo veliko u, kažem, takvoj galaksiji. Staviti u odnose. Da, u odnose. Znate koliko bi bilo veliko? Koliko? Znači, kad pogledate otisak svog prsta, znači 2 braze unutar otiska prsta, bilo bi veliko kao krvno zrnce. Eto. Čitav sunčev sustav, znači do orbite Neptuna bi stao recimo na kovanih pod 5 kuna. Da, tako je to. Zamislite nešto veličine sjevernoameričkog kontinenta i sunce tih dimenzija odnosu na tako nešto. Pa na neki način, evo, sugeriram da te slike koriste. Dati relaciju. Da postane jasnije o čemu pričam. Lako vama uz vaš dalekozor. Tako. Hvala lijepo vas pozdravljamo. Moram naglasiti da je baš 27. kolovoza Saturn bio u opoziciji. Znači ovih dana je Saturn u onom položaju kada je najbolji za promatranje, se vidi cijelu noć praktično i baš je bliže Zemlji nego inače. Mislim, Saturn je inače daleko 1,5 milijarde kilometara, ali ovih dana je Saturn u najbližem položaju nama i zato je sad zgodno vrijeme za promatranje, a možete ga vidjeti i na večer i tokom noći i rano ujutro, jel? I mislim da to naš slušatelj radi u svim vremenima. Halo? Nema veze, evo. Da ima veze, slušamo. Sve ima veze. Recite. Jeste li već se prebacili na neko drugo područje ili ste još uvijek s nama u ovom pozivu? Dobro večer, želim. Dobra večer, slušamo vas. Ja vas nažalost slušam samo zadnjih godinu dana, prije nisam. To je moje mišljenje o vašoj emisiji koja je toliko interesantna meni, a vjerujem i mnogim ljudima, i gospodin Ante toliko zna o toj materiji da je mene sram koliko ja malo znam o bilo čemu. Imam jedno pitanje koje je djelomično vezano uz astronomiju, samo djelomično, i nema veze sa znanošću, ali bi probao pisaći. Možda je, kažem, kako prije nisam slušao prejšnjeg godina. Da li je to neko postavio ili ne znam, vjerovatno je. Dakle, naime, radi se o sljedećem. Erich von Däniken. Znamo dobro ko je, dakle, švicarski, kontroverzni, znanstveno popularni pisac. Koliko je znanost nije sad to važno, koliko je to kontroverza nije ni to važno. Dobro. Dakle, čovjek je kroz ja sam pročitao sva njegova djela. Ja sam kao tineđer još bio zaluđen Dänikenom i pročitao sam, koliko je meni poznato, sva njegova djela koje je on napisao. Sad, dakle, uvod ne moram. Znači, od drevnih civilizacija do naprednih civilizacija, Egipat koji je bio veoma napredna civilizacija, znači imamo slike, imamo znači pisane slikovne poruke o ljudima koji silaze sa zvijezda. Dakle, imamo u Južnoj Americi, imamo ona silna, ona ogromnih veličina, one
kamene one otiske, imamo u redu. Americi polja. Znači, čisto pitam ovako osobno pitanje. Može? Vas, Ante, vjerujete li da smo ikad bili posjećeni od nekakvih vanzemaljaca? Hvala lijepo. Da, hvala i vama. Ne vjerujem, ne isključujem 100%, daje mogućnost možda 1%, ali ne vjerujem da se to događalo i naravno ja sam i pod utjecajem znanosti koja nije dokazala da se zaista radi o posjetima vanzemaljaca. Naprosto radi se kako ćete vi interpretirati neki stari crtež ili neki kip i tako dalje. Dakle, imate razne interpretacije, ali koliko mi je poznato nema nekakvog fakta, nekakvog dokaza i svega toga da bi mi zaključili da su to zaista napravili vanzemaljci. Tako da ja osobno ne mislim da je to, ali kažem, ništa ne bih rekao 100%, ali mala vjerojatnoća da je to rezultat posjeta neke civilizacije. Evo, mi do sada nismo našli nešto, bilo kakav artefakt za koji bi bili sigurni da je to došlo od nekud van naše civilizacije. Evo, to je moje mišljenje. Ali da su postojale zaista napredne civilizacije? Pa čujte, koliko su napredne civilizacije na našem planetu postojale, mi se često čudimo, ali nekada vi možete na jednostavan način doći do nečega što se mi danas čudimo, a nisu trebali neki instrumenti. Jel? Poštovanje, lijep pozdrav sa Pelješcima. Ovako, ja bih nešto pitao gospodina Radonića, a uvijek me vaš kolega Kolević, koji ima Exploru na Radio Puli, uvijek me nekako potiče da vas nešto pitam. Dakle, on je danas rekao da je taj mali roverić koji su Indijci spustili na mjesec i tako dalje, da je u jednoj velikoj opasnosti zbog amplituda temperatura plus ili minus 150. I mene sad ovako čisto za svoju dušu me zanima zašto ti ljudi u tim industrijama, jakim državama i tako dalje ne upotrijebe materijal koji se zove Kevlar, koji bi u obliku lopte zatvorio te uređaje za vrijeme te mjesečeve ili Marsove zime, tako da se zaštiti te uređaji. I druga stvar, ako se jednog dana ispostavi da se isplati rudarenje pod navodnike na tom mjesecu, morat će se upotrijebiti nekakav nuklearni reaktor radi upotrebe struje, jer ništa drugo ne može doći u obzir. Eto, što vi mislite o tome? Hvala. Hvala vam, gospodine Ratko. Ajde prvo ovo da kažemo. Pazite, nije tako lako napraviti neki uređaj koji moraju držati u noćima niske temperature. I pazite, kod Indije imate situaciju, njena cijela misija, ova Chandrayaan 3, je koštala, računaju, $74 milijuna. To je jeftino za ovakvu jednu misiju. I sad, naravno, ako idete na to da ta misija mora mjesecima raditi, funkcionirati, onda to strašno povećava troškove. Tako da možete računati da bi vam neko odobrio jedan projekt, morate ići na neku nižu cijenu. A dakle, zaista, da ima šanse da se nešto napravi tako lako, oni bi to očito napravili. Evo, to nisu oni uspjeli napraviti, a već su na početku rekli da su male šanse da će rover i lander općenito da će moći raditi nakon te hladne noći. Kinezi su napravili, njihov projekt je bio puno skuplji, oni su dosta uložili i Kinezima su zaista oba dva landera i roveri radili daleko više od mjesec dva, radili su čitave godine, jer su na neki način napravili to da vozilo može izdržati u toku noći, pa i ruske lunohode su izdržali više noći na mjesecu, jer su tako bili građeni, bili su dosta glomazni i tako dalje. Znači, kad imate veliku masu na raspolaganju, kad možete napraviti težu letjelicu, teže vozilo, onda imate veću mogućnost da možete napraviti tako da to može dugo izdržati. Ali moram naglasiti, recimo, ruske lunohodi su imali radioizotopni termalni električni generator i to je pomoglo da su ruski lunohodi mogli tako dugo izdržati, jel? Gospodin spominje i materijal Kevlar za praktički oblaganje. Da, za sad nema podataka da bi se to moglo tako efikasno uporabiti, jer inače bi oni to, da je to jednostavno, oni bi to lako uporabili, ali evo vidjeli smo da za sada to nije došlo u obzir. Znači. I sad se vraćamo pitanjima koje je Sašo postavio. Važno je pitanje ko će uložiti taj novac, tim prije što uklanjanje smeća je jedan projekt koji bi u nedogled trajao. Pazite, ako vi sad imate
preko 30.000 objekata koji se radarom prate jer su veći od bar 10 cm u promjeru. A oni koji imaju u promjeru centimetar i više, njih ima blizu 1 milijun komada. A onih manje od centimetra ima na 10 milijuna. I sad ajmo srediti onih 30.000 nekoliko. A to su toliko različite orbite, ravnine orbita, visine različite. Ko će to platiti da se to barem velikim dijelom očisti? Evo, ja ne vidim neko rješenje u bližoj budućnosti. Ja ne znam kako to riješiti. I onda naravno, kad imate privatne tvrtke koje su već osnovane, neke imaju sjedište u Luksemburgu, koje misle rodariti na asteroidima, pazite, oni nemaju još novaca da se sad pozabave, njih direktno interesiraju asteroidi. Oni nemaju puno sad novaca da bi sad nešto vježbali u orbiti oko Zemlje. Oni su već prije više godina najavili da će poslati male sonde koje će letiti blizu asteroida, da izvide da li ima nešto na tim asteroidima što bi im privuklo pažnju, pa da bi izabrali neki asteroid kao cilj. Ali ni to još nisu napravili. Prema tome je jako sporo jer sve to košta. O Indiji koja se nudi drugima za suradnju, sonda prema Suncu i suradnja s drugima. Više aspekata. Ako govorimo o čisto znanstvenom aspektu, Indija u znanstvenom aspektu zaista napreduje u raznim poljima. Evo, znamo da ona je jaka u astronomiji, da ima jaku radioastronomiju, znamo da se bavi mnogim stvarima vezanim za fundamentalnu fiziku i znamo da već kad su u pitanju instrumenti, da je već na ovim svojim dosadašnjim letjelicama i satelitima Indija mogla slati i slala je znanstvene instrumente. U subotu je zaista lansirala i svoju prvu sondu koja treba 4 mjeseca letjeti do točke Lagrange 1 da bi stalno nadgledala i istraživala sunce i pratila sunčevu aktivnost. Nego htjeli ste sad neko pitanje? Pa da, nekog sam ostavila na čekanju, pa vas molim, izvolite, ispričavam se. Dobar večer. Dobar večer. Ja sam u automobilu, ali normalno na interkomu i tako dalje. Meni je jako interesantno već godinama, ali vrlo na preskokce i nekako slučajnosti pratim i uživam u vašim emisijama, mada izuzetno malo znam o astronomiji. Međutim, ponukalo me da se javim i potražim vaš broj sad dok se vozim. Želim iskreno gospodinu Radonjiću da doživi ono što sam ja doživio i da promijeni svoje mišljenje o 1% vjerojatnosti posjete strane vanzemaljske civilizacije. Željno očekujemo vaše... Vidite, ja nemam namjeru pričati, ne mogu tako na brzinu ispričati, osim toga možda se ne uklapa u koncepciju vaše emisije. Ali ukratko. Prije 40 godina supruga i ja, ona u visokom stupnju trudnoće, 8. 9. mjesec, putujemo iz Zagreba prema Slavoniji. I novi automobil, mi mladi ljudi, akademski obrazovani, sve skupa, vraćamo se, evo zaustavit ću se automobilom da lakše pričam, i vraćamo se iz Zagreba prema Slavoniji. Vidimo na nebu svjetlo koje je tako lagano išlo, kaže supruga, kaže radi se o avionu, ja sam došao iz avijacije, iz vojske, kažem neće biti to avion, možda helikopter, i tako smo mi to pratili, teško mi je reći koliko, možda 20 minuta, vozili se, autoput je bio u jednom, samo jedna traka, znate ono, počeo se raditi dupli autoput tih godina, to je bilo 79. godine, točno, jel? Negdje jesen 79. godine. Aha. I to smo svjetlo gledali, približavalo se sve bliže i bliže, sve niže i niže. Promet je bio užasan na autoputu, Grci, Turci, kamioni, svi se kreću po jednoj traci, preticat ne možeš i tako dalje. I to konstantno. I da sad skratim, to svjetlo se polagano približavalo sve nama bliže i niže. I ja kažem, ajmo mi parkirati, imali smo novu Ladu, ajmo mi parkirati sa strane auto da vidimo, to je vjerojatno helikopter, negdje Križnovo, Selac, Ivanić grad, tu negdje je to moglo biti, nisam mogao biti siguran. Noć je bila oko 10 sati na večer. Svjetlo se na koncu polako spustilo, 20 metara je bio otprilike ili negdje širina tog autoputa tadašnjega i grmlje. Svjetlo se spustilo iznad grmlja vrlo lagano i polako i stalo. Tog momenta prestao je teći promet na autoputu. Dakle, nigdje nikoga nije bilo.
vidjeli su se jasno obrisi sa boka letećeg tanjura, vrlo slabo osvjetljenoga, po mojoj procjeni promjera oko 15 metara njegove širine. Ja sam želio, imao sam neki pištoljić u autu u to doba, htio sam izaći preko van da vidim ja sad šta se radi, da to neko čudno tijelo, i htio sam izaći van da vidimo, će neki mali neko otvoriti kao u filmu neke lojtrice dole, pa će neki zeleni izaći van i tako dalje. Žena je počela histerično plakati, užasno se bojala. Mi smo očekivali da se bilo ko pojavi, da vidi li još netko to. Nismo shvatili, sanjamo, ne sanjamo, štipamo se, šta vidiš ti, šta vidim ja. Ja ne mogu reći koliko je to trajalo. Nigdje nikoga, mi smo bili u pustom prostoru do prije par minuta gustom prometu autoputa. I u tom našem njezinom plakanju ona se uhvatila meni oko nogu, klekla, histerična je kažem bila, bojala se užasno i ja nisam prišao objektu, ali se u jednom momentu objekat počeo lagano dizati. Vrlo lagano iznad toga grmlja. Znači nama 20 metara udaljeno. I diže se na par metara iznad tog grmlja, onda isto tako lagano krene prema Zagrebu, znači suprotno nama, i onda mi gledamo što sad, kako kuće sad dalje ići, onda je toliko ubrzao brzinom da ga oko više, naprosto je nestao u zvijezdama, oko ga više nije moglo pratiti. Zvuka nema, mirisa nema, ničega, ništa. Ispričao sam to vrlo svjesno, to sam kasnije zaustavio policijsku patrolu, ispričao je njima sve skupa da ima zabilješka i sad, gospodine Ante, ja želim samo vama da doživite to i da nikad ne kažete više da vjerujete u taj 1%, vjerojatnosti strane civilizacije. Ja vjerujem 1000%. Hvala vam puno na ovom vašem svjedočenju. Evo, ja sam bez riječi, ne znam što da kažem. Iznenadili ste me stvarno. Šokiran sam na neki način. Hvala vam. Vrlo uzbudljivo. Da. I vrlo ste nam lijepo to detaljno opisali. Recite, nije se vidio nikakav poseban mlaz osim svjetla. Kako je svjetlo bilo? Ne, vidite, nema zvuka, pazite. Kakva boja svjetla? Tehnički obrazovan i sve skupa, neću vam sad ići u detalje, da ostanemo u određenoj diskreciji. Nema nikakvog zvuka. Svjetlo je bilo tek toliko da se pojavilo svjetlašce, da je dozvolilo da vidim obris diska. Znate, diska gledate bočno, onda ga vidite, vretenasto. Znači ja nisam mogao reći da je to leteći tanjur, ali vidim da je obris diska, presjek diska, kad gledate, onda je to vreteno. I to svjetlo je bilo toliko slabo da je samo davalo u toj mrkloj noći. I gledajte, kad je to odletilo takvom velikom brzinom, promet je jedanput se pojavio. Jure kamioni, šleperi, automobili iz jednog pravca, drugog pravca, promet kao nekada. Ima možda smo bili u nekoj vremenskoj kapsuli. Stvar je totalno čudna, ja sam puno kasnije razmišljao, čitao, pratim i Mišakove one zanimljive emisije i sve skupa i njegove goste, i evo stali su mi i pratim njegove i tako ima nekakvih naznaka i nekakvih razmišljanja, međutim teško je bilo što sad više reći osim ovoga što sam vam ja vrlo svjesno u prilično detalje rekao. Zanimljivo je to što je promet nestao. Nemoguće u to doba 79. godine toliko veliki promet autoputa i da se to zaustavi. Da me pitate koliko je to trajalo, ja ne znam koliko je to trajalo. Izgubite orijentaciju, meni se čini da je taj nazovimo leteći tanjur sada, da je stajao tu iznad tih grmlja, metar jedan iznad tog grmlja, da je stajao možda, 10 minuta, možda ne više, ali teško mi reći. Puno vam hvala. I onda kad se udaljio, onda je se otišlo, sad sam izgubljen interkom, kad sam otvorio i sad više ne znam, jel me imate još uvijek? Da. Slušamo vas još uvijek. Stao je čovjek pomoć na cesti, da imam problema i tako. Pita, je li trebate pomoć? Da, to je neki od vaših, gospođo Dubravka. Hvala vam lijepa. Recite mi samo, dajte mi samo recite, kada ste kasnije kroz sve ove godine sa suprugom razgovarali, analizirali, sjećali se,
Jesu vam se podudarale slike doživljaja? Slušajte, apsolutno u detalje, nema tu. Ja sam sebi čak zamišljao ovako, mi smo bili mlada obitelj Zemljana. Muškarac, žena, dijete na putu, veliki, i tako dalje na putu, beba i sve skupa. Ja sam za to zamišljao da možda čak skeniraju, eto, otkud znam, u tom neznanju, u tom razmišljanju, otkud, zašto, sad to, zašto se baš nama dogodilo i tako dalje. Vrlo uzbudljivo. Pa mogu vam reći da je. I onda, znate, kad vi sad tako kažete, kao ja razumijem vaš znanstvenu orijentaciju, pristup i znanstvenu obavezu. Međutim, ako se budete znanstvenih slobodne misli, vi ćete sasvim sigurno dozvoliti slobodu da se otrknete od znanstvenih okova. A kad to kažem, mislim da ćete znati o čemu govorim. Jednog dana otrknut ćemo se i od dekadskog sustava u matematici. Jednog dana ćemo se otrknuti i od toga da je brzina svjetlosti najveća brzina. Jer kako putovati, otrknut ćemo se od toga da materije, nas materija opterećuje. Dok god bude čovjek, znanost opterećena materijom, nema putovanja međugalaktičkoga. Hvala vam puno. Ovo je bilo lijepo. Da. Molim lijepo. Bili ste jako zanimljivi. Hvala, do slušanja. Hvala i vama, čenja, lako noć. Rekli ste da još trebate završiti priču o Indiji. Jer nas slušatelj pitao, ja sam počeo pričati kako Indija je jedan poseban znanstveni aspekt. Sad, ako izuzmemo znanstveni aspekt, tu je naravno još i politika, jer želite na neki način pokazati kakva ste zemlja, što sve možete, ali trebamo naglasiti, Indija kao suvremena jaka država, najmnogoljudnija država na svijetu, ona ne može bez svemirske tehnologije. S jedne strane, razvoj svemirske tehnologije utječe općenito na razvoj industrije, a s druge strane, to je uporaba svemirske tehnologije. Znači, Indija također treba meteorološke satelite za navigaciju, za zemljine resurse. A Indija umjesto da to kupuje na skupi način, ona to jeftinije sama radi. Znači, ona sama radi satelite koji su neophodni i sama ih lansira svojim raketama. A nekada je Kina morala kupovati satelite, naručivati tuđa lansiranja, a sada ona sama sebi radi, prema tome to je puno jeftinije kad ima svoj program, a uz to još može i lansirati i raditi poslove drugima, lansirati satelite, i onda iz toga dobije još novce. Prema tome, u tom smislu, zaista indijski svemirski program ima više aspekata. Znači, on je ekonomski praktičan, on daje važnost političku važnost zemlji, daje prioritet Indiji kao jednoj suvremenoj državi koja je pokazala što se može, a s druge strane, tu je onaj znanstveni dio, a Indija ima naravno mnogo posla u toj znanosti gdje vidimo gdje njeni znanstvenici zaista postižu vrijedne rezultate, imaju jako vrijedne programe. Slušamo vas na 6167002, izvolite. Halo, Dobar večer, slušamo, izvolite. Dobar večer, čujete me? Da. Sam u eteru. Jeste. Gospodina Antu bi pozdravio. Hvala lijepa. Vidjeli smo se uživo prije mjesec dana, u tramvaju sam vas prišao, pitao vas da li bi se na Marsu mogu radio programi za zemlji slušati, da li se sjećate? Da. Pa zapravo ne, jer zapravo radio programi, oni imaju nekakav svoj cilj dokud dosežu radio valovi koje vi želite slušati. Pa onda nema šanse da ćete sad primati te radio signale za radio. Odgovorili ste mi na pitanje da znao vas zbog Voyagera 1, rekli se da komunicira sa zemljom sa 1 milijardi dio vata. Da, to nema problema. Dakle, jedna je komercijalna radio stanica, a druga je stvar ako vi namjerno želite komunicirati. Dakle, normalno vi radite komunikaciju milijarde kilometara daleko od zemlje, to nije problem. Htio sam vam postaviti dva pitanja. Da. Prvo pitanje je sad ovdje, gdje sam ja? Pitanje je da li znate gdje se nalazi sonda New Horizon, koliko je astronomskih jedinica udaljena od Plutona i da li će istražiti osim Plutona Ultima Thule još neki
objektu u Kuiperovom pojasu. Dobro, u redu. Dobro. I drugo pitanje, da li vjerujete da li postoji planet 9 i da li će teleskop James Webb pomoći u istraživanju 9. planeta da ga se ugleda. Evo, hvala. Hvala i vama, pozdrav. Mi zaista ne znamo da li 9. planet postoji. Ako on postoji, vrlo je slabašo njegovo zračenje u infracrvenom jer je on jako hladan, ali ne možemo odbaciti mogućnost da bi James Webb eventualno mogao otkriti taj planet. Samo pazite, pošto ne znamo, ako taj planet postoji, 9. pitanje je gdje se nalazi, a oni sad neće trošiti dragocjeno vrijeme da pretražuju nebo kad James Webb na neki način ima malo vidno polje i sad čak i da znate da postoji taj planet, ako ne znate gdje je, bit će ga vrlo teško naći. Prema tome mislim da im se neće isplatiti da sad sistematski traže, ali da je moguće sa James Webbom slučajno možda otkriti takav jedan 9. planet, to zaista to stoji. To je znači moguće, da. I prvo pitanje, Novi horizonti. Da, ovako, što se tiče sonde Novi horizonti, ona osim Plutona, ona je prošla pored jednog malog tijela u Kuiperovom pojasu, a to je Arrokoth, tijelo koje je široko oko 33 km i ta misija je uspješna, vidjeli smo slike tog tijela i to je zapravo jedini mali objekt Kuiperovog pojasa kojeg smo ovako vidjeli izbliza, tako da sad zapravo nema nekog novog cilja, ali sonda Novi horizonti, koja je sad od nas udaljena skoro 8 svjetlosnih sati, ona je daleko 56 astronomskih jedinica i nalazi se u pravcu zvijezda Strijelac, ali za sad nisu pronašli neki asteroid pored kojeg bi ona usput mogla proći. Takvog cilja novog znači nema za sondu Novi horizonti, jer ona i dalje leti i ona se udaljava od nas sa brzinom od 13,5 km u sekundi. To je to. Hvala lijepa. Izvolite. Halo. Dobro večer. Slušam vas, dobro večer. Dobro večer iz Osijeka. Hvala lijepa. Dobro večer, pozdrav i vama. Imam dva pitanja. Dobro. Znamo da svi planeti jure oko Sunca u istom smjeru, a kod njihovih nekih mjeseca ima nekih neobičnosti. Da, neki Jupiterovi mjeseci okreću se unatrag suprotno od smjera kojim se vrti Jupiter. Točno. Znamo da su to na 4 najudaljenija mjeseca. Da. Saturnov mjesec Veba vrti se retrogradno isto u odnosu na ostale Saturnove mjesece. Kako to se može objasniti? Može. Tu djeluje gravitacija, jer su to veliki planeti, a vrijeme i mjeseci su ipak mali. Dobro. Drugo pitanje sam htjela pitati o fotonima. Znamo da kako nastaju fotoni, jel te u sunčevoj jezgri nuklearnom fuzijom. Sad, treba im 10 milijuna godina da izađu na površinu Sunca. Da. Od Sunca do Zemlje samo 8 minuta. Znači da svjetlost, te fotone, svjetlost koju mi vidimo stara je 10 milijuna godina. Kako je to mjerljivo? Hvala lijepo. Hvala vama. Kad govorimo o mjerenju, to se radi teoretski. Samo moramo naglasiti, foton je elektromagnetsko zračenje. Sada, ono elektromagnetsko zračenje koje je krenulo iz središnjeg dijela Sunca, ono je pretrpilo svoje modifikacije i kad taj foton dođe van Sunca, to je sasvim drugačije elektromagnetsko zračenje od onog koje je krenulo. Znači nije to isti foton, odnosno nije ista valna duljina tog elektromagnetskog zračenja koje se znači mijenjalo kroz te silne godine dok je to zračenje prolazilo, probijalo se od središta Sunca i da bi na kraju došlo znači vani. Evo to je recimo, to je ono bitno za reći. Jel? A što se tiče ovih mjeseci, kad imate situaciju da vam neki mjesec doluta vam u neki planetarni sustav, naime dođe iz nekog pravca i sad imao je takav pravac i brzinu da ga je planet zarobio svom gravitacijom. I onda naravno u tom slučaju imate ove čudne mjesece koji se vrte u suprotnom smjeru jer su ti mjeseci slučajno zarobljeni gravitacijom planeta. Tako da je to moguće objasniti znači. Izvolite na 61670002. Slušamo vas. Dobar večer. Dobar večer. Na telefonu. Hvala. Ovo malo prije što je gospodin pričao za ovaj susret što je doživio na autoputu. Da. Ja imam jedan prijedlog, u što sumnjam da ćete vi pristat, jer ja mislim da je to na radiju zabranjena tema. Vrlo lagano se može dokazati. Pozovete jednog ili od umirovljenika ili neka kod pilota koji su jako dugo letili, oni imaju jako čudno puno tih doživljaja i nekima mogu sisteme i neke doživljaje mogu objasniti na radiju.
Zašto ne bi to napravili? Ako ne, onda je to vjerojatno zabranjena zona, ne smije se sakrati istina, moje mišljenje. Nije zabranjena zona. Nije ovo sad, Mladene. Ako govorite o našim pilotima, oni nisu vidjeli tako nešto. Ako ste vidjeli neko svjetlo, što vam to znači ako ste vidjeli neku točku? To vam ništa ne znači. Prema tome, vi nemate neke argumente da biste detaljnije o tome pričali. Tako da to ne vidim. Nema ništa od toga. Oni imaju argumente. Pa dobro, znate, Mladene, svako od nas ima svoje argumente kad nešto vidi i doživi. Ali kasnije sve što se radilo i istraživalo, ja ni u jednom trenutku nisam primijetila da bi to bila zabranjena zona ili zona o kojoj se ne bi govorilo. Ne postoji nešto zabranjeno. Mogu još 1,5 minutu zadržati? Kako da ne, izvolite, iako neko već čeka. Recite. Ima dosta dugo, imam snimku čak na CD-u, na DVD-u, pardon. Da je jedan pilot vozio za vrijeme Juge relaciju Zagreb, Beograd, Skopje. Da, to je poznata priča. Svjetlo ga je pratilo do Beograda, iznad Beograda je stajalo, on je digao avion, naredili su ode prema tom svjetlu, to svjetlo premilo prema njemu, ne, bježi. I on je otišao, krenulo se i detaljno je sve bilo objašnjeno, i radari su sve snimili i ti radari su sve bilo objašnjeno. Zašto vi to ne dozvoljavate, nije mi jasno. Hvala lijepo, Bog. Pa, ne znam što ne dozvoljavamo. Nisam čuo da je to neko zabranio, ne? Da. A možda je to bilo zabranjeno u doba Jugoslavije. Možda je to bilo nekakvo praćenje vojnih sila sa strane koji su imali svoje letjelice koje su nešto pratile. Dakle, svašta dozvoljavamo. Znam zaista da se o tome i u našem programu govorilo i ta snimka se emitirala i evo još Grga je u svojim emisijama nekima to radio, tako da ne vidim gdje je zona zabrane, ali evo, Mladene, vi ste svoje rekli. Izvolite. Samo sekundu. Izvolite. Hvala Bogu dragome. Izvolite. Dobar večer, ovdje je Šime iz Splita. Recite, Šime. Imam jedno, znači Ante sam ja prije postavljao pitanje, ali ovog puta ću sam malo saznam neke nove detalje, pa ću malo bolje pojasniti pitanje. Ali samo da bude kratko pitanje. Da. Kratko je pitanje. Znači, mi znamo da nuklearni otpad ne može se koristiti. Ok, ali saznao sam detalj novi da postao tamo 60. u Americi tada osnovan institut da su oni mogli taj otpad koristiti za proizvodnju energije. I sad neki govore da će Amerika ima za nekih 150 godina energije, to jest nuklearnog otpada, to jest energije. Eto, da postavim to kratko pitanje. Ne, to spada pod nuklearnu energiju i ne bih mogao uopće to komentirati. Zaista ne bih mogao. Hvala. Stvar politike, mi bi rekli. Da, nije toliko. To je previše stručno pitanje vezano za nuklearnu energiju, pa ne bih sada o tome, o korištenju otpada, ne bih zaista pričao. U redu, hvala vam. Hvala i vama. Kaže, moram i sa maila pročitati jedno pitanje, kad se može vidjeti kineska svemirska postaja i kad će sljedeći rover na Mars? Još nije određeno kad će ići sljedeći rover na Mars, ali trebao bi biti eventualno jedan mali rover koji bi skupljao one uzorke koje je već posijao po površini u specijalnim posudama rover Perseverance, i u toku ovog desetljeća bi on bio lansiran, ali cijeli program je u problemima jer nema dovoljno novaca kad se radi o nacionalnom projektu u suradnji sa europskim projektom za uzimanje uzoraka sa Marsa. Tako da će vjerojatno Kina biti prva možda koja će omogućiti uzimanje i dopremanje uzoraka Marsa na Zemlju, to će biti velik događaj i što se može dogoditi tamo negdje do cirka 2000 možda 31. godine. Dakle, za sada nema termina. Naravno i Europa priprema svoj rover na Mars koji je kasni zbog ovog problema koje je Rusija napravila invazijom na Ukrajinu. Cijeli projekt je stopiran, tako da sad ni Europa još nije sigurna da li će možda tamo negdje otprilike do 2027. ili kasnije moći poslati svoj rover koji je već napravljen, da li će ga poslati na Mars. Znači,
Europski rover će ići na Mars negdje u tijeku ovog drugog dijela ovog desetljeća, ali još nije sigurno koje godine će taj europski rover biti lansiran. On će možda biti prvi sljedeći rover koji će biti poslan prema planetu Marsu, tim prije što evo 2 američka nastavna rovera koja su zaista veliki roveri, oni i dalje znači uspješno rade na površini znači planeta Marsa. Znači. Evo, završavamo nekako u okovima znanosti. A još za kinesku svemirsku postaju moram odgovoriti. Naime, ona će sad imati uskoro niske prolaske. Ali ja bih spomenuo jedan prolazak koji će biti 12. ovog mjeseca. Znači, to je za sljedeći utorak, ali rano ujutro u 5 sati 45 minuta, kada će zapravo letjelica proći malo iznad juga. Radi se dakle o kineskoj svemirskoj postaji, mada je to 5:45 već malo kasno, ali neće biti za sada nekih lijepih prolazaka ove kineske svemirske postaje, a moram reći da međunarodna svemirska postaja je vidljiva, ali ona je sada rano ujutro i tek tamo od 13. rujna će svemirska postaja biti opet vidljiva na večer kad govorimo o međunarodnoj svemirskoj postaji. Jel? I moje zadnje pitanje je što je opet pogodilo Jupiter, znali se? Da, naime vidimo da Jupiter često pogađaju nebeski objekti. To može biti asteroid, može biti komet i upravo prije nekoliko dana stigla je vijest da je snimljen snažni bljesak i taj bljesak je potvrda zapravo da je opet nešto pogodilo Jupiter i ta tijela koja pogode Jupiter ona padnu s brzinom od preko 60 km u sekundi. Tako da je to strahovita kinetička energija, tako da i malo tijelo napravi jako veliki bljesak i onda nakon toga odmah astronomi, materi i ostali zapravo pokušavaju vidjeti da li je ostala još neka mrlja od toga. Znamo što je bilo kad je prvi put tako nešto zabilježeno, što je bilo fenomenalno, i to je bilo 1994. godine kad su krhotine komete Shoemaker Levy 9 kad su pogađale Jupiter i kad smo mjeseca mogli vidjeti kroz teleskop mrlje koje su ostale nakon tih padova. Evo, znači ova manja tijela često padaju i često imamo onda izvještaje da se to snimi. Tako su i neki dan evo vidjeli snimku snažnog bljeska u Jupiterovoj atmosferi koji se dogodio kad je neko malo tijelo uletilo, ali nema sad još podataka o procjeni. Očito je to bio možda neki mali asteroid koji je uletio u atmosferu znači planeta Jupitera. A kad govorimo o Jupiteru, upravo sada Jupiter izlazi tamo na istočnoj strani neba, tako da malo kasnije kad se Jupiter podigne vi ćete ugledati Jupitera kao najsjajniji objekt poslije mjeseca. Sad će prvo izaći Jupiter koji sad izlazi, a poslije njega će izaći mjesec, pa ćete večeras vidjeti da će Jupiter biti zapravo malo desno od mjeseca koji će izaći na horizontu poslije Jupitera. Ali prvo sad Jupiter izlazi, a onda iza njega izlazi mjesec. Znači Jupiter je sada u ovom dijelu noći najsjajniji objekt poslije mjeseca, a Venera se sad pojavljuje na jutarnjem nebu i možete je tražiti ujutro u svitanju. A dok sviće, Jupiter je još uvijek na nebu.